ćemo, moji dragi gledatelji, govoriti o glavnim razlozima zašto vi nikada ne možete smršaviti i zašto nikada nemate normalnu tjelesnu težinu. I vjerujte da ćete ostati iznenađeni jer veliki broj ovih informacija zapravo ne znate, a možda čak i podsvjesno znate, ali zapravo ignorirate ovu samu situaciju. Na kraju emisije ću vam reći koji je jedini pravi način da ćete vi trajno mršavjeti i kvalitetno mršavjeti, a da očuvate svoje zdravlje na najbolji mogući način. Danas znamo da 95% osoba koji su na raznim dijetama i koji su gubili značajno na tjelesnoj težini unutar jedne godine dana sve kilograme dobiju natrag i veliki broj njih još nakupi puno više. Zašto se događa ovaj fenomen? Koliko puta ste samo čuli da je netko u mjesec, 2, 3 smršavio puno kilograma jer je održavao kao nekakvu kvalitetnu ili u redu dijetu i u roku par mjeseci ne samo da su se kilogrami vratili natrag, nego puno puta ste dobili još više. Izuzetno su poražavajuće informacije da je upravo 95% osoba takvih i zato vi ne razmišljate koji su zapravo glavni razlozi. Prvo što morate znati da industrije koje se bave dijetama gubitkom kilograma godišnje zarađuju $100 biliona, a svaka nova dijeta pod navodnicima djeluje. I zašto imamo onda enorman problem pretilosti? I zašto bacamo bilione dolara da bi izgledale mršavije, ljepše, zdrave i ovo nikada ne uspjeva? Jeste ikada, moji dragi gledatelji, razmišljali? Ali slušajte ovu informaciju. Dakle, industrije, dijete, mršavljenja, gubitka kilograma, vježbanja godišnje na svjetskoj razini zarađuju $100 i $100 biliona. I zašto smo mi nikad deblji, nikad više kilograma imamo i nikad više nismo na dijetama zdravim načinom života? To je jako interesantno za reći. Utjecaj medija, reklama na naše razmišljanje je značajno porastao 70. i 80. godina prošloga stoljeća. Tada se sve više počelo govoriti o savršenim dijetama, kako vaše tijelo treba izgledati i slično. I negdje u 80. godinama prošlog stoljeća počelo nam se govoriti da moramo brojati kalorije svaki dan. Ovo je jako interesantno gledati kako svako malo u zadnjih nekoliko desetljeća izlaze nove dijete, novi medijski guru i novi znanstveni stručnjaci, medicinski stručnjaci. Svatko ima nekakvu novu dijetu koja je sad trenutačno savršena za vas i onda vi gledate na glumce, pjevače, poznate ljude kako su na tim dijetama savršeno mršavite, a vi nikako to ne možete napraviti. Ono što možemo reći i da samo kalorijskom restrikcijom ćemo smršaviti i naravno da ovo nije uspjelo jer svaka kalorija se ne računa isto. Dakle, računamo negdje u 80-ima, 90-ima, počelo se vama masovno govoriti da samo morate razmišljati o kalorijama koje unosite svaki dan. Dakle, što više kalorija unosite se deblji, što manje kalorija unosite to ćete biti mršavi. I naravno da ništa od ovoga nije uspjelo, samo ste značajno narušili vaše zdravlje. U 90. godinama se značajno promoviralo dijete sa malim unosom masnoća, što se činilo da ima smisla. Naravno da ni ovaj pristup ne uspijeva. 20 godina unatrag osobe su počele masovno pratiti dijete sa malo ugljikohidrata. Dakle, jedite što hoćete, osim ugljikohidrata i smršavit ćete, bit ćete zdravi. Naravno da i ovo nije uspjelo. Veliki broj osoba je pratio dijete po krvnim grupama, dijete bazirane na samo jedanju mesa i puno ostaloga što nikada neće polučiti dugotrajni učinak. Molim vas da mi shvatite nešto, moji dragi gledatelji. Ja vam preko 20 godina izučavam najzdravije režime prehrane, sve ove silne dijete, njih puno više, sam ne samo puno puta izučio, nego sam primjenjivao i na sebi i u radu sa mojim pacijentima. I kad god nešto pokušate novo napraviti, vidite da nema nikakvog smisla jer je to sve samo nama izmanipulirano. Ono što možemo reći, ljudi jako lako prate nove trendove, a istina je daleko od toga. Ovo je još samo jedan od trikova industrije koje zarađuju enormne količine novaca, jer je jedan od najvećih problema dijeta što ih je teško se mogu pratiti. I prvi korak i zašto vi nikada ne možete smršavjeti, dakle slušajte me, moji dragi gledatelji. Neće biti ni brojanje kalorija, neće biti ni brojanje onih ugljikohidrata, neće biti malo masnoće, dakle ništa od onih stvari što ste vi danas čuli. I što nikada ne uspijevate. Dakle, prvi korak što će biti i zašto nikad ne možete smršaviti biti će kontrola inzulina. Dakle, govorimo o hormonalnoj ravnoteži ili balansu u vašem organizmu.
I vi ako nemate pod kontrolom inzulina, što u najvećem broju slučajeva nemate, što god da vi od ovoga napravite biti će pogrešno. I ono što moramo zapravo reći, prvi korak u zdravoj prehrani je kontrola inzulina u krvi. Što znači da trebate što više iz prehrane izbaciti ugljikohidrate, a rekli smo da oni najviše podižu inzulin. Oni su najveći problem, a onda iz prehrane trebate izbaciti većinu mesa i mesnih prerađevina koji značajno podižu krv i puno toga. Dakle, morate mi razmišljati, moji dragi gledatelji. Kontrola vašega inzulina, odnosno inzulin što je niže u vašemu tijelu, vi ćete puno jednostavnije gubiti masne naslage i bit ćete zdravi na drugi vremenski period. I sva hrana koju vi uzimate, a da vam značajno podiže inzulin, znači da nikada nećete kvalitetno i prirodno smršaviti. Ono što možemo reći, glavni razlozi zašto ne možete smršaviti su upravo naši hormoni i naš metabolizam. Često nakon svake nove dijete i novih čudesnih tableta za mršavljenje kompletno uništavamo naše tijelo i posebno naš metabolizam. Za uzrast smo sve bolesniji i puno lakše dobivamo nakupljene kilograme. Jer ono što vi najčešće napravite, kraći vremenski period, mjesec, 2, 3, vi jako puno smršavite, a mršavite potpuno pogrešno. I onda se događa da vaš metabolizam jednostavno skrahira, ne funkcionira ni blizu kao što bi trebao. I prvi puta kad počnete normalnije jesti, u kratkom vremenskom periodu, vaše tijelo ne sagorijeva uopće one kalorije, masnoće ili slično što vi jedete svaki dan i izuzetno brzo se ponovno udebljate, jer dakle, metabolizam radi jako loše i ne samo da se udebljate, nego dobijate još puno više kilograma nego što ste možda imali prije. Preko 23 godine radim sa pacijentima u svojoj kliničkoj praksi. Upoznao sam i izliječio tisuće pacijenata iz cijeloga svijeta. I sa velikom sigurnošću mogu reći da nema boljeg režima prehrane od isprekidanog posta. Ovaj režim prehrane i sam prakticiram i preporučujem velikoj većini mojih pacijenata sa velikim uspjehom. Veliki broj bolesti možemo spriječiti i izliječiti pravilnom prehranom i prirodnim lijekovima, a tome su svjedoci moji pacijenti. I to je ono što svima vama preporučujem, jer to je stvarno nešto što danas milioni osoba prakticiraju u svijetu i mi danas imamo tisuće studija koje potvrđuju da vi ako idete 1 do 2 puta dnevno kontrolirate i metabolizam i kontrolirate inzulin u krvi. I ako malo ste me prije slušali, kontrola inzulina i kvalitetan metabolizam će vama omogućiti zdravo kvalitetno mršavljenje. Vi šta bilo od toga da pokrenete na lošu perspektivu nikada se neće dogoditi. Prevedeno znači što više puta dnevno jedete, a i to su vam govorili, se sjećate moji dragi gledatelji, da morate jesti svakih par sati po sitne male obroke. Jer se sjećate, 4, 5, 6, 7 puta dnevno morate jesti manje obroke da bi bili zdravi, mršavi i slično. Jer kao vaše tijelo sagorijeva manje kalorija, zapravo brže sagorijeva kalorije u manjim obrocima. Što nema dakle, veze sa nekakvom normalnom realnošću. Svaki puta kada nešto pojedete, vama inzulin u krvi skače. A rekao sam, ako ćete me dobro shvatiti, inzulin mora biti nisko dolje. Kada je nama inzulin nisko, onda mi sagorijevamo masne naslage. Kada god nešto pojedemo, inzulin nam skroz skače i dok god to radimo, nikada nećemo smršaviti. I još jedan veliki problem je, i što redovito gledamo u svojoj ordinaciji, moderni je čovjek ovisan o lošem načinu života i lošoj prehrani. Puno puta kada pacijentima preporučujem zdrav način života, pravilnu prehranu, čujem kako to nisu u stanju napraviti. I da budem iskren, danas, nakon što sam izliječio mnoge pacijente, nije mi jasno zašto osobe uništavaju svoje zdravlje i kada im se ukaže da ne smiju zapravo nešto konzumirati i jesti. Dakle, to je ona tužna činjenica zdravog načina života, jer veliki broj vas nije u stanju pratiti zdrav način života jer ne želite, jer vam je to nametnuto. Dakle, sve ovo što vas okružuje, sve silne reklame, sve silne informacije koje dobivate, vi to upijate i vi to jednostavno počinjete prakticirati i vi nikada se nećete maknuti od onoga što je izuzetno loše. Jer izaziva teške ovisnosti i posljedica svega toga su prekomjerna tjelesna težina koja je u izuzetno velikom porastu. To je pandemija u cijelom svijetu, dijabetesi, visoki krvni tlak, srčani udari, moždani udari i puno toga je vezano za izuzetno lošu prehranu. Možemo reći, ovdje ključnu ulogu igra prehrana koju jedete i kako ju jedete. Upravo zbog toga je izvanredan način poboljšavanja vašega zdravlja post od hrane. Zdrav režim prehrane će biti uspješan onoliko koliko ga pratite, jer je vaše zdravlje ovisi o tome. Isprekidani post je jednostavan, jeftin, lako se održava i izuzetno je učinkovit.
A o tome više ću vam govoriti u drugim mojim video zapisima. Ono što morate u kratkim crtama shvatiti, dakle, jedan od glavnih razloga zašto vi nikada nećete smršaviti biti će totalna hormonska neravnoteža u tijelu, specijalno hormona koji se naziva inzulin, a isto tako još dva jako bitna hormona koji se nazivaju grelin i leptin. To su hormoni koji vam izazivaju osjećaj gladi i osjećaj sitosti. I vidite, dok god imate taj disbalans hormona, nikada ne možete smršavjeti i dok god uništavate vaš metabolizam sa vašim načinom života, sa novim režimima prehrane i sa svim onim što je puno puta loše, a vi ste to napravili, dobivate situaciju da vaše zdravlje se značajno narušava. Zapravo, htio bih vam reći da u puno slučajeva čak i vi niste krivi što ne možete održavati tjelesnu težinu i svoje zdravlje. Vama je ovaj koncept nametnut. Vi niste pogrešno radili preporučene dijete, nego su dijete činile loše vama, a da toga niste svjesni. Još jednom napominjem, dragi moji gledatelji, jednostavno su loše dijete koje vi kontinuirano pratite, dakle pogoršavaju vaše zdravlje i uzrokuju sve ovo. Vi čak niste ni krivi iz te perspektive što vi pratite takve dijete, nego problem je što su dijete izuzetno loše. Zato još jednom, dragi moji gledatelji, napominjem, isprekidani post, jedan je 1 do 2 obroka dnevno, je nevjerojatan način poboljšavanja vašeg zdravlja, jer je naše tijelo dizajnirano od pamtivijeka da jedemo 1 do 2 obroka dnevno. Pa šta mislite, za Boga miloga, moji dragi gledatelji, ljudi prije 100, 500, 1000 tisućama godina unatrag da su jeli 4, 5, 6, 7 puta dnevno? Jer su išli u dućane i konzumirali sve što ima u dućanima toga tipa? Naravno da nisu. Ljudi su jeli 1 puta dnevno, puno puta su umirali od gladi jer nisu imali šta jesti. I to je činjenica. I naše tijelo se adaptiralo i tisuće godina naše civilizacije i sami genetskog materijala svake osobe čovjeka je dovukao do toga da mi najbolje funkcioniramo kad jedemo 1 do 2 puta dnevno. Ne ono što vam se govori, rekao sam vam, da jedete svako malo, više puta dnevno, dakle doručak je najbitniji obrok u danu, dakle ne može biti da dalje od istine. Opet govorim, to je sve nametnuto i ako imalo razmišljate o zdravom načinu života, zdravim prehranama i ako slušate ljude koji o tome znaju puno više, imate dobru situaciju da budete trajno zdravi i da vaše dijete uspijevaju. Da budete zdravi i da imate normalnu tjelesnu težinu, a od toga nema bolje od isprekidanog posta. Moji dragi gledatelji, budite dobri pa komentirajte dolje ispod video zapisa što ste sve u životu napravili i koliko puta ste na samim dijetama bili ili što god da ste napravili da nikada niste smršavili na dugi vremenski period. I da uvijek imate problema sa težinom, komentirajte dolje ispod video zapisa. Gledatelji, imam jednu veliku vijest za sve vas. Moja 4. knjiga, koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi, 3. dio, je službeno u prodaji. I ova knjiga je najveća, najbolja knjiga koju sam ja ikada u životu napisao. I ona je jedan nastavak mojeg serijala knjiga koji se nazivaju Isprekidani post, Tajna zdravlja i dugovječnosti. Moja druga knjiga se naziva Čudesni prirodni lijekovi, 1. dio. I naravno 3. knjiga se naziva Čudesni prirodni lijekovi, 2. dio. I ova nova knjiga, to je dio serijala moje 4 knjige, gdje ja vas učim o najboljim prirodnim lijekovima, o nutricionizmu na preko 1000 stranica, kako da spriječite, liječite najgore bolesti modernog čovjeka na potpuno prirodan i siguran način. Imam još jednu veliku vijest. Ove sve moje 4 knjige od sada su dostupne na čak 11 stranih jezika. I vi danas moje knjige možete kupiti na rumunjskom, engleskom, njemačkom, talijanskom, grčkom, poljskom, bugarskom, slovačkom, turskom, francuskom i španjolskom jeziku. Sve knjige se odmah mogu kupiti na internetskoj stranici Mariolab.hr i ona kao takva je prevedena na ovih 11 stranih jezika. Samo vodite računa, na ovim prevedenim stranim jezicima knjige nisu dostupne kao tiskana knjiga, nego u formi e-knjiga. A što su e-knjige? To su one knjige koje vi kupite sada u obliku elektronskog oblika, naravno sami knjiga, i one vama dolaze direktno na vašu e-mail adresu i vi onda takve knjige čitate putem mobitela, tableta, kompjutera i dolazi u roku nekoliko dana. Sve knjige su prevedene na 11 stranih jezika, nova je knjiga naravno na hrvatskom dostupna i u tiskanoj verziji i odite na internetsku stranicu, kupite knjige. Svi koji ne znate kupiti knjige, javite se u moju ordinaciju na brojeve telefona +385 98
891 79200 i mi ću vam, drage volje, vas uputiti kako da kupite moje knjige o čudesnim prirodnim lijekovima.